Bismillahirrahmanirrahim. Ovo nam je vježba za slovo kef. Nekoga i naziva kjaf. Ovo je mehko ono slovo ke, mekše od našeg, ali evo da znate da ovo ke. Veže se sa lijeve i sa desne strane. Ovo je prema medijskom usavu, medijskom Kur'anu ili arapski kur'anski pravopis. Zajedno čitamo. Kjanu tezekkerun. Tezekkerune. Kadhibine. Bujuteke. Kuntu. Tekunu. Kafirine. Kedalike. Da nam Allah u tome ako Bog da pomogne.